Pozdrav dragi moji, evo me s vama u još jednom videu e, prije nego što krenem, prije nego što krenem mojoj kući. Ako me pitate gdje se nalazim, nalazim se na njivi. <laughs> Kao u Bosni, sjedim na njiv, na livadi. Tamo ide nekakav mali, nekakav les i pas. Šetaju ga. Ne znam da li ga moći pokazati. ćemo ga pričekati da doći. Sad, ako sam ga uhvatila, uhvatila. Uglavnom, ljudi se sunčaju. Ja sam obukla kupaći kostim, onaj moj crveni koji imam. Skinem ovu majicu i legnem na njivu danas. Danas sam slobodna. Ležat ću na njivu jedno dva sata. Miris strave. Ko u Bosni? Legnem i uživam. E sad, zašto vam snimam ovaj video? Tako, ja uvijek snimam video kao sa nekom porukom, a nekad pokoji i bez veze. E sad, ovaj kakav će biti, vi ćete mi reći. Uglavnom, osvrnut ću se na zadnji moj video u kojem sam vas molila da mi kažete kako da zaspim. Hvala vam velika, ja sam zaista skontala kroz moj, eh, kroz ovaj moj YouTube kanal. Kroz moje priče na YouTube kanalu da Ovaj svijet se sastoji uglavnom od dobrih ljudi. Možda se sad neki neće složiti sa mnom, možete vidjeti kakve, kako se zlo događa. Uglavnom, ljudi na zemlji su dobri ljudi. Ali su ne, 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 nepopravljivo su tihi, nepopravljivo šute, što je, neću sad reći za svaku osudu, rekla sam da nisam Bog da sudim, ali, ali, ali u principu su dobri jer ja sam primila ja ja se ispričavam svima vama kojima nisam odgovorila na poruku moram kad dođem u zagreb kući kad bude imala malo više vremena sjesti pa odgovoriti odgovorit vam svima na vaše poruke toliko toliko poruka podrške toliko nekih dobrih priča toliko ove volje i želje da se pomogne nekome ko eto tako samo ne može zaspat znam da ljudi koji su pametni Znaju koliko je to, i ne, ne, neki koji su proživjeli tako nešto, znaju koji je to e, koje je to veliki ustvari stvari problem. E, ja sam nekako, napisala mi jedna žena koju sad, e, koju ovim putem pozdravljam, zaboravila sam kako se zove, e, ne znam, nemam pojma da li je pod imenom i prezimenom nije niti bitno, sve vas iznimno poštujem i zaista nisam dobila nijedan negativan komentar. To je nevjerojatno. Na mom profilu ja u, u današnje, u, u, u zadnjih ne znam ja dva, tri mjeseca, ja nisam dobila niti jedan, jedan loš komentar. Jesam ja dobila sugestivan komentar, dobila sam e, komentar ljudi koji, žena koji misle da ja nisam u pravu, pa sad mi nude nekakvu, nekakvu pomoć u razmišljanju, pomoć u nečemu i tako dalje. To nisu loši komentari, to su konstruktivni komentari koje, je svatko normalan priznaje. Znači ja sam ponosna zaista na sve vas koji me pratite, dovoljni ste mi da ne dobijem sutra više ni jednog pratitelja, vi ste meni dovoljni jer se, jer se je normalan svijet. Ja volim samo normalan svijet. Jednostavno normalan svijet. E, moram vam ispričat, e, puno vas je reklo mi, reklo mi da za nesanicu kao popijem koju tabletu, ja sam odlučila, čak jedna žena napisala, neće sa ja otići ni psihijatru, ni, ni popi tabletu, ni tako nešto u tom smislu, nije žena napisala ništa to zlonamjerno, zlonamjerno, pa sad evo, napisala sam poruku, ali... Ali e, osjećam potrebu da vam kažem zašto neću ja piti tablete za smirenje, e, ne znam, čak ni na biljnoj bazi, ni... ni ja sam se naučila kroz život da, da su me tablete i bacanje, bacanje problema u zapećak doveli u, dovodili svaki dan u sve bezizlazniju situaciju. Znači, naučila sam da se sa s problemom sretnem, da stanem ono ko kad ja kažem dokle vas tjera pas dok ne stanete, mislim na no one psiće, obožavam se. E, ja sam 2006. imala jako, jako veliki problema koji su trajali više od sedam godina onako konstantno. Što bi rekli u Bosni mojoj, uzastopno. Uzastopno. Ne možeš se riješiti jednoga. Jedan se odvalja, drugi se navalja. Ja sam u to vrijeme pila tablete za smirenje. Mislim da je to bio leks, le, leksum, tak, leksium ili tak nekako. Ako dobro ne izgovorim, nemam ja veze sa medicinom, pa ne znam. Uglavnom pila sam ih, pila sam ono jedno jutro, jedno popodne, pa mi je to na početku bilo onako dobro kako, misle, kako bi vam objasnila dobro, ono prividno dobro sjediš i nemaš pojma ni o čemu, sve ti se šini na laža, onako baš te briga, nijedan problem sa tom tabletom nikada nije otišao, otišao od mene, ali sam ja kao bila nešto mirna. Bilo je sve dok to nije nakon par mjeseci prešlo u sedam tableta dnevno, osam tableta i do deset tableta dnevno sam ja pila i bila sam onako putujući štrikač. Sjedim na jednom mjestu, spavam u polu snu i onako sve mi ravno do Jadranskog mora. Nijedan narkoman mi nije bio ravan. I Pročitala sam upusto na tim tabletama na kojima fino, jasno i glasno piše da ih možeš piti dva, tri tjedna. Dva, tri tjedna piješ te tablete i ako ti ne pomognu da se obratiš svom liječniku, da ideš dalje, da ideš na nekakve razgovore, razgovore e, negdje tamo psihijatru ili psihologu i tako dalje. Ali sam ja, kako sam ovako, u, živim u totalno realnom svijetu. Ja jesam riba u horoskopu, mada nešto ne vjerujem u horoskope, jer sam se uvjerila da su ljudi potpuno različiti, 20 horoskopska znaka potpuno različiti ljudi, tako da to nešto, ti horoskopi nešto ne, ne, ne drže vodu i ja ih uopće ne čitam. Ja sam se, tako kak sam sve nekakve stvari odbacila, tako sam odbacila i te horoskopi, tako jednostavno to ne čitam. Dobro, prestara sam za takve, za takve gluposti. Uglavnom ja sam to sve pila tih sedam godina. I sad kad realno razmislim, a eto može, može mi netko od vas napisati ako ima ako ima kakva iskustva u svom životu može mi netko napisat da, da, li, je, da li sam možda sad u pravu kad se toga tiče jer eh, tih sedam godina koje sam ja pila, pila te tablete kažem vam živjela sam u polusnu znači živjela sam u šaranoj laži a problemi su se samo vrljali jedan na drugi i jedne prilike sam ja rekla mom liječniku da ja više neću piti te tablete rekao mi je a on je meni onako dao i prijateljski i doktorski savjet da te tablete odbacujem postepeno. Da ne prestanem odmah pit te tablete jer rekao mi je Sajo, ti si pametna žena. <huch> kaže, znaš da je to narkomanija. Jer sam ja njemu sve iskreno rekla koliko ja njih dnevno popijem. Jer na početku su mi bile, bile dovoljne dvije, pa nisu bile dovoljne ni četiri, pa ni šest, pa ni sedam i tako dalje. Uglavnom rekao je, nemoj odmah to. Nemoj odmah to bacat, nego postepeno to baci. Međutim, ja sam uzela moje tablete, zavezala u vrećicu, bacila u smeće. I mjesecima iza toga sam ja odlazila u ljekarnu i da mi, da mi on propiše te tablete, onda sam odlazila u ljekarnu da, da dignem te tablete, da ne bude, da ih nisam digla i držala sam ih u mojoj ladici u mojoj kući u Zagrebu tek toliko da im pokažem da ih više nikad neću popiti. I nisam. I možda danas radi toga ne mogu spavati, možda se to i dalje manifestira jer te tablete te, to su takvi otrovi da, da ne možeš ih se dugo riješiti. Ali ja, ja ništa ne rješavam postepeno, nego rezam onako. To je najbolnije i najefektnije. Eto, ja sam takva i radi toga, ne, ne, radi toga jednostavno neću popiti tabletu, neću čak popiti ni prsen, ono što smiruje. Neću, čitam neke neke stvari, čitam, pokušavam sebi pomoći, pokušavam nekim masažama, ne znam, nekim zamišljanjima onako o legnim. Vas <laughs> pa se sjeća? <laughs> nekih lijepih stvari koje su mi se dogodile. Dogodile i sad sam u zadnja tri dana e, iza preksinoć, kako se to kaže, prije tri noći sam spavala pet sati u komadu. Onda drugu noć sam spavala jedno četiri, sinoć sam spavala opet tako nekako četiri i po do pet sati u komadu. Probudila sam se negdje oko tri. Tri i onda sam zaspala i spavala sam. Onda sam se probudila opet u šest i petnijest jer tad ustajem ustajem na posao, ali jutro nisam trebala jer sam, jer sam slobodna. Pa sam opet legla i zaspala i spavala do devet sati. I sad sam onako poprilično naspavana, jezda je to isprekidano, ali izgleda da ide nabolje. Sama ja sa sobom ovako malo pričam i to, i to i onda nekako dođe do toga da, da zaspim. Možda sad kad dođem kući, kad malo, kad malo bavim se nekim drugim stvarima, a ne poslom, možda ću ja i, možda ću ja pobijediti. Rekla sam ja da smo nesanica i ja u ringu pa komo mo kom Jer ja sam borac, nisam ja vrapčić, ja sam morao. Koji leti sam, ja šta se nakvali, brate mili. <laughs> Tako mi je isto bilo sa cigaretama. Znači, ja sam pušila od moje 18. do 28. godine. I to kad sam krenula u prvi razred ekonomske škole u Doboju, onda, sam, onda smo eh, dvije moje školske drugarice i jedan drug mi smo se u, u, iza tamo srednjoškog, srednjoškog centra u Doboju, mi smo se učili <laughs> pušiti cigarete. Kupili smo nekakvi, <laughs> nemam pojma da li je bio nekakav vibar ili drava, nekakve najjeftinije koje smo kupili. I učili smo, vukli smo to dokle god nismo uspjeli propustiti, da ta, udahnu taj dim i pro... Evo, koji smo mi bili pamet, mozak. Sad ja nekome nekakva predavanja držim. Znači, po, po, povukli smo sve do dok nismo onako da je prošlo sva pluća i vratilo se kroz nos i zagrsnuli se od kašlja i bili jako sretni što smo se uspjeli napušiti. <laughs> I od tad narednih deset godina je sam ja vukla te cigarete koluda da bara kutiju dnevno, kutiju dnevno. I jedanput mi je samo to došlo isto ko ove tablete. Ono kad sam se ujutru budila, žena od, od 28 godina, smrditi po, usta pod cigaretama, smrditi, smrditi garderoba pod cigaretama. Ja sam rekla, e nećeš sajo više. I isto tako su rekli, znaš šta, moraš te cigarete, kaže, ja sam pušla ku, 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 kutio cigareta dnevno. Kod mene u naselju u Zagrebu ka, i sad postoji poštapalica ljudi koji me znaju, kaže, kad je saja mogla baciti cigarete, može svatko. Eto. Ja sam rekla, nema tu ništa, dvije cigare, sad dvije manje, sad sam pušla cijelu kutiju, pa sad pola kutije, a, a. Pušla sam cijelu kutiju cigareta, od sutra više nijedno. I nikad više nisam zapalila. Ja sam onako nešto ko, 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 ko narkoman se onako pipkala po džepovima jedno naredna tri mjeseca. Dolazila u razne iskušenja, ali jača volja. Jača volja i inat. Mene inače onako poprilično kroz život vodi. I nad kad mi kažu, nećeš ti to uspjeti, e vidit ćeš da hoću, vidit ćeš da oću. Ne zato da nekome napakosim, nego da sebi dokažem, dokažem, da mogu. Tako sam se odvikla cigareta, tako sam se odvikla, odvikla ovih e, tableta za spavanje i idem, guram dalje. Uvijek me ne, nešto, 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 pokosim, masiram si, masiram si ovaj želudac, pokušat ću probat naći. Nekakve, nekakve masaže, nekako vraćanje, svakako ću kad dođem u Zagreb otići na Pretraga da ono, krvnu sliku da vidim, da nije se što navaljalo, ali, ali nije, osjećam se trenutno onako lijepo. Lijepo još, danas je drugi deseti. Do osmog radi hotel. Gotovo dotjerali mi cara do duvara. Snimit ću vam jedan video sa mojim curama gore u, u sobi gdje živimo prije nego što krenemo. Krenemo svi skupa kući e, da Eto, svaka od nas ispriča neku svoju priču, kako smo proveli ovdje četiri i pol mjeseca, kako smo podržavale jedna drugu, kako nam je bilo lijepo, kako smo izgurale ovu sezonu bez stresa, jer smo jedne, jedna drugoj uvijek pomagale, nismo se kačile ni za kakve sitne Ponekad ako je nešto, nekakva sitna, sitna stvar s povišenim tonom, to se događa i sa vlastitom djecom i roditeljima i tako dalje. Ali ništa ozbiljno, nikakvog ozbiljnog konflikta između nas nije bilo. A mi smo pet žena sa pet različitih strana, strana strpane u jednu, u jednu, u jednu, u jednu, na jedno radno mjesto i uvijek okrenute jedna prema drugoj tako da, da se vidi da je svih nas pet normalni. I zato meni nije, ja se radujem ići kući, zato mi nije teško da se opet na zimu vratim. Ako Bog da zdravlja i sreće da se opet vratim jer znam u kakav hotel idem, kojim gazdama idem i kakve radne kolegice ima. I ne, ne, ne predstavlja mi ništa, ništa od toga problem. Tako da ću to, tako da mi je, da, da ću da vam to snimiti, eto da vidite sve te, sve te moje cure, možda čak nekima Dođu i muževi na, na zimu, jer su pokušali ih zaposliti, pa ćemo vidjeti što će biti, da ja im želim od srca da zaposle svoje, svoje muževe, da zarade što više, da, da budu zajedno, jer meni je žao, žao ako se ljudi vole, ako imaju dobar brak, da budu različiti i iznimno poštuje muškarce koji, ako je ženama malo lakše otići u Austriju raditi ili, ili, ili u Njemačku ili bilo na koje drugo mjesto, poštujem one ljude koji ne odustaju da se pridruže svojim ženama, jer kakav je to život ako se volite, a živite razvojeno. Ja ne bi živjela, rekla sam to, sam soput ponovila, ne bi živjela nikad sa, imala nikakvog partnera koji bi imao sa mnom, sa mnom, ne znam ja, djecu i sve drugo i sjedio kod kuće i čekao da mu ja pošaljem para. Ne, ja, to nije muško. To nije muško, to te ne može čak ni uzbuditi. Ne može. Ne treba muškarac sad ono, ne treba muškarac svaki dan kopati Mercedesa i krznenu bundu. Ali ti treba svaki dan ponuditi zagrljaj i toplu riječ. Da ste zajedno. Sve je zajedno lakše. Eto, mili moji, ja se nadam da se, što se toga tiče, slažete sa mnom. I nadam se da ste mi svi dobro. još jedan put, sve vas skupa jako, jako volim. Svi ste mi dragi, svi ste vi moji nekako virtualni ste mi prijatelji ali zaista ko da vas gledam kad mi pišete te nekakve komentare te nekakve ljudske komentare koji jer topla riječ i željezna vrata otvara nisu, nisu poslovice bez osnovice nadam se da nadam se da će ovo vrijeme još potrajati ovako prekrasno je sunce je ovdje i gore sad vam pokažem malo Igor, ovu planinu i sunce ovo dole pa gore pa iznad mene nebo je plavo i sunce sunce blista ovo je crkvica popodne ću otići otići u tu jesam vam pokazala crkvu jesam tu je popodne ću otići malo u crkvu možda ću otići koja je cura sa mnom da popalim svijeće i pomolim se malo Bogu gore gore pred, pred Isusom i zahvalim se na svemu ovome što sam imala u ovoj sezoni. Zaista sam Bogu zahvalna, zahvalna što sam u ovim godinama našla ovako dobro mjesto u kojem mogu provesti neko vrijeme i jako lijepo zaraditi. I što mi je Bog dao da imam ovakve radne kolegice sa kojima mi je bilo baš sve lako. Eto, mili moji, večeras idemo gore malo na brdo, imaju tamo nekakve... A ne vidite, vidite kak se ljudi ovdje sam da vam pokaže vidim jel, jel to vidite, na biciklima, uglavnom su sad ti biciklisti koje je ostalo, dole ima ova žena, nekakva koja, da, ima žena mlada sa dvije svoje curice, koje vozete, taj nekakav trocikl. Uglavnom ljudi uživaju u ovom danu, dan je prelijep, ja ne znam, ovako kad sjedim na ovoj, na ovoj njivi ko u mojoj Bosni, čini mi se da je ovdje temperatura 30, tako je. Pojmala sam kupači kostim, sad ću se ovdje lijepo skinut. Svi oni koji me mogu vidjeti su daleko. Ovdje ću ležati jedno dva sata da malo napunim baterije. Da malo se smirim i da malo pokušavam onako zamišljati neke stvari da večeras puno, puno bolje spavam se. Nadam se da hoću. Eto, ako je bilo dobro, vi kliknite, ako nije, vi prebacite gledajte nešto drugo i zapamtite dobro da je svaki dan Boži dar i ne dajte ga nikome ni zašto. A problemi su tu da se suočite s njima. Nemojte ih stavljati u zapećak i kritice iza nečega. Jer oni nijedna tableta na svijetu ne povriše problem. jedna. Samo zdrav razum i suočavanje. I molitva svakako. Vjerujte mi, molitva je iz raja izašla. Naravno svako na svoj način. Ja poštujem sve. Eto, mili moji, veliki pozdrav i do nekog drugog videa. Ja vas sve skupa, galim i ljubim.